Ćao svima, gledate najnoviju epizodu podcasta Tampon Zona. Ovaj podcast možete da pratite na YouTube-u ili SoundCloud-u, a sav sadržaj za njega možete da pratite na Instagram stranici Tampon Zone ili platformi Mondo Ona. Meni je jako drago i jako sam srećna što je moja sagovornica eto danas u Beogradu i što je izdvojila vreme da dođe i u moju emisiju. Moja sagovornica danas je Rumena Bužarovska. Rumena, dobrodošla. Drago mi je što sam tu i čestitam na ovu emisiju, super ti je ime. Hvala, baš mi je drago da pratiš. Moram da priznam da mi je prva inspiracija zapravo bila Pitch Preach. Kad sam videla kod tebe i taj naziv mi je bio, koncept je ovde nešto malo drugačiji, ali to mi je bila otprilike jedna od glavnih inspiracija. A kad si me zvala rekao sam sad mogućnost da vratim to što si ti meni pravila. Pa da, što sam ja tebi gostovala preko koliko je, prošla godinu dana. Pa mislim godinu dana, da. Eto, ko ne zna, dakle, Rumena je spisateljica, profesorka i prevoditeljka. Ono što ovde možete da kupite što je ona napisala jesu dve zbirke kratkih priča. To su Moj muž i Nikuda ne idem. I ako niste to pročitali, obavezno, ovo je jedna najiskrenija preporuka. Sad, ja sam te predstavila prvo kao spisateljicu. Kako tebi zvuči ta reč? Znaš da u Srbiji kad kažu spisateljica to ima neko značenje dodatno ili ne znam, kao da nekako omalovažava tog kojeg je napisao knjigu. I da li u Makedoniji postoji? Kako se kaže? Pisateljka. Znači ima pisac i pisateljka, autorka. Mada nisam sigurna da li je kod nas ta reč tako negativna kao što je kod vas. Nisam sigurna, ne mogu još da shvatim razmer u stvari te negativnosti u vašoj kulturi, to jest u vašem jeziku. Nisam kompletno sigurna, ali nekoliko, mislim, dosta su mi često ljudi govorili da je to zapravo, to zvuči malo kao nešto neozbiljno. Da, kao da je to neka niža književnost ili ne znam nije šta, tako se to nekako predstavlja. I znam da neke, sad kad intervjuišem neke spisateljice i to, da one često neko hoće samo autorka ili književnica, zato što to spisateljica je dobilo neko, ne znam nijako je značenje, ali spisateljice... Meni jedna jaka i okej sasvim reč. Ja insistiram na to da me tako zovu. Da, to sam htjela da te pitam. Kako ti? Kakav je tvoj odnos na to? Pa insistiram da sam spisateljica. Čak sam videla pre neko vreme da je neka moja obožavateljica na Instagramu napisala da sam ja nešto divan ženski pisac. Meni je to bilo kao neka vrsta nečega. Onda sam rekla prijateljici da je ona izvrsan ženski slikar. Otprilike. Hororično mi je to zvučilo. Da, to stvarno zvuči ona. Ma to zvuči kao neka vrsta životinje. Sad sam htjela da kažem neka vrsta ptice, neke podvrste ili ne znam nije šta. Baš nebuloza. Ne znam, grozno, mislim. Ali nema veze, onda sam shvatila kako je to često, kako tako u stvari funkcioniše to u vašem jeziku, da je pisac sasvim normalno i da je spisateljica znači nešto manje, ali ja insistiram, sad nisam htjela da popravim ovu osobu, zato što mi je bilo glupo, prvo dala mi je kompliment i sve to, ali insistiram na ovakvim forumima ili u emisijama ili kad mi daju intervju i ako imam mogućnost autorizirati to i oni me predstave kao pisac ili profesor. U svakom slučaju insistiram na feminative. To je lepa reč. Da. Znam da je vaša akademija nešto reagirala oko toga, a to se sad jako isto priča kod nas, je još uvek tema. A kakva je kod vas situacija što se tiče korišćenja rodno-senzitivnog jezika i to? Sad postoji, pretpostavljam da je slično time što mi nismo imali baš reakciju, što je super, ali samo jedva čekam da se to dogodi. Ja sam baš napravila, pokrenula malu diskusiju pre nekoliko dana, jer je danas je dobili, ne oveze oko nekih nagrada je bilo, sad to ne zanima srpsku, mislim srpsku publiku. Dobro, ali htjela sam da pričamo zapravo oko knjižnih nagrada, pričat ćemo. A to kasnije, ovo nije književno, pa zato neću o tome, ali opet nema veze, sve muškarci dobiju tu državnu nagradu, pa sam onda izbrojala koliko muškaraca su dobili, koliko žena, to je strašno. I imaš, ne znam, tipa 19 muškaraca su dobili nagradu zadnjih 5 godina i 3 žene, mislim. I ove godine opet 4 muškaraca, pa još i prošle je opet 4. Ali i onda sam, i ljudi su baš, pa primetila sam kako su ljudi baš loše reagirali na to, da sam ja opet pokrenula to neko pitanje i onda je ovo kao opet ti maltretiraš sa tvojim pitanjima, agresivna si, bla bla. On sam pomislila, pa zašto sam ja agresivna, ajde da vidim koliko puta sam ja postirala nešto takvo u toku, ne znam, 2 mjeseca, i onda vidim da je to bio jedini post, pa nakon toga, zato što je on uzrokovao da se ljudi nekako naljute zbog toga što sam ja izbrojala koliko ljudi su dobili nagradu. Ti si napisala jedan super status, a to je kad hoćeš da iznerviraš šovinistu, daj mu statistike, neki brojevi, to je to. Znači, ljudi najviše se ovdje ljute na neke činjenice. Pa ne, činjenica, odmah oni, ajde sad ti meni pokaži kvalitativnu analizu, ma daj molim te, ono, goni se. I onda, u svakom slučaju, nakon toga sam isto izbrojala koliko su žene u akademiji. Verovatno je slična situacija kod vas. Kod nas su 4 žene i 36 muškaraca. Da, ovdje je isto sličan odnos. I sad, i naravno i kod vas su neke žene pričali o feminitivima, kako nisu ih podržali, pa onda uvek su žene opet krive zato što su šovinistice, a zaboravljaš da su šoviniste u stvari na vlast tamo, pa zato je to sve tako. A mislim i te žene koje imaju taj internalizovan šovinizam ili patrijarhat su zapravo samo posljedica celog sistema i ne možeš baš odmah njih da kriviš kao... Ali uvek su oni prvi krivi, mislim, prve. U principu da, ja se isto ljutim, prvo se ljutim na njih, zato što osjećam da je to nekakva vrsta izdaja. Ali znam da moram onako malo da kažem, ajde sad polako, možda je malo lakše da se naljutim tamo. Kako god feminativi, nisu oni, naša akademija još uvijek nije reagirala po tom pitanju i nadam se da neću, ali je stvar u tome što rodovo senzitivan jezik se sad promoviše kroz feminističkog pokreta, kroz organizacije koje se bave feminizmom ili ljudska prava, ali još uvijek ne mogu da kažem da se to vidi u svakodnevnici, kao što se ne vidi kod vas. Pa da, i ovdje isto, samo što eto, nekako uvijek kad se pomene to, kao da ljudi svi jedva dočekaju tu reakciju sanu, da neko ko je tako, ima neki autoritet, kaže nešto tako i izjavi i onda se javi cijela ta jedna desničarska struja ljudi koja to dočeka i jedva čeka da pljuje po rodno senzitivnom jeziku i tako u krug, tako na godinu dana otprilike se dešavaju takve stvari. I ne mogu da shvate jednostavno da postoji, mislim, da je jezik vezan sa društvom i sa kulturom i da se jezik menja naporedno s time. I imaš naravno one starije, pogotovo se to u starih generacija primećuje na društvenim mrežama kad kažu ne može ovako, zato što jednostavno to ne zvuči dobro. Da, to je glavni argument, da nešto ne zvuči kako treba. I uvijek govorim jednu stvar. Kad je makedonski jezik bio standardiziran nakon Drugog svjetskog rata, mi nismo imali puno reči u jeziku. Jedna reč koju nismo imali je reč zaposliti. Mi smo koristili srpsku reč za to, mada kod nas posao je rabota. I onda su oni izmislili reč koja je vrabotuvanje. V kao u proces, raboti. Da, kao u radu nešto. Pa kao zaposliti se, isti način funkcionisanja, jer... Da, građenje reči, da, to je to. Naravno, to se... Mislim, to imamo i u slavenskim jezicima, pogotovo na Balkanu. Isti taj neki princip. Kako god, to je tako normalno postalo kroz godinu dana, ljudi su mislili da će se ta reč jednostavno odbaciti. Eto, ja mislim... Takav je isti taj princip sa feminativima, ali ljudi nekako su užasno protiv toga, pogotovo... Da, zato ja sam nekako i počela ovaj razgovor s tim, jer nekako osjećam odgovornost, da moram kao neka tu promoterka tog rodno senzitivnog jezika non stop da pričam, a posebno mi je zanimljivo što si ti iz književnosti. Da. I eto, taj deo smo završili. Koristite rodno senzitivni jezik. Pomenula si te statistike i ja sam rekla da ćemo pričati o nekim književnim nagradama. Tvoja književnost, dakle, je jako popularna i jako je dobro prihvaćena u celom regionu. Dakle, naročito žene su ovdje razumele to o čemu ti pišeš i te posljedice patrijarhata koje se provlače i posljedice tih nekih klišeja u društvu koje u ovoj drugoj zbirci priča. I čini mi se da nekako imamo sve više autorki koje se bave time. Evo sad imamo Ilanu Bastašić, videla sam da ste se upoznala skoro. Da. I nekako, evo i Senka Marić, ja sam skoro čitala ovaj njen roman, nekako više žena koja kreću da pišu otvoreno i o seksualnosti, i o nekoj telesnosti, i o tom patrijarhatu. I nekako imamo ih brojčano, postoje sad autorke, a kad pogledamo te književne nagrade, to su i dalje neki mali brojevi. Da. Šta se tu dešava? Jedino Senka Marić je dobila sad. Dobila je sad, da, Neša Selimović. Da. Pa to je isto, mislim, sad kad vidite i koje žiri tih nagrada, obično su isto muškarci, stariji. Ja mislim da jednostavno to je ta neusaglašenost između ono što se čita, oni koji čitaju, to jest one, jer žene uglavnom čitaju, i onda ko drži te glavne pozicije, to su obično muškarci. Pa onda oni rešavaju šta je to bitna književnost, a što nije. Ja sam nekoliko puta pričala o ovome, jako mi je bilo zanimljivo da me napala jedna moja bivša profesorica iz Makedonije, sad u Novom Sadu na jednom mom čitanju, govoreći da to što ja pišem to su stereotipi i onda to nije književnost. Ona uzima poziciju, ona je jedna iz tih 4 žena u akademiji, a ona uzima isto tu poziciju tog takvog muškaraca autoritetnog koji kaže... No, to se dešava da žene na tim pozicijama moći prisvajaju te oblike ponašanja. Pa zato su i tamo stigli najčesto. I sad, umjesto da pomognu drugim ženama da prekinu ta replikacija jedna ista tog jednog ciklusa, oni rade obrnuto. Ali to je ta pozicija. Jednostavno, ono što mi radimo, to nije ozbiljno. Moja knjiga se zove Moj muž, šta je to? Mislim, smešno je kad pričam sa ljudima koji nisu u književnosti, ne bave sa tim pitanjima i ne čitaju, kako oni uopšte percepiraju taj naslov knjige. Čak mi je neko rekao da... a kao napokon, ne znam, neko mi je rekao da je prvo moj muž dozvolio meni da ja napišem nešto o njemu. Naravno, ja samo pišem o mom mužu, on ne može da zamisli da ja nisam u braku u principu, onda da sam ja neka drolja. Meni je super što je taj naziv zapravo, zato što te na prvu loptu, znaš, mnogi su mi rekli da su pomislili da je to neki ultraromantična priča, neka o nekoj srceparajućoj ljubavi ili ne znam ja šta, i onda otvoriš. Da, da. To je super. To je bilo trik. Ja sam to, mislim, drago mi je da sam to napravila. Znala sam da će to, da je naslov tako malo bezobrazan u tom smislu da laže, ali eto, i zato imam i takve super neke situacije gde imam ljudi koji mi smatraju da je to apsolutno vezano samo za moj muž ili da sam ja nešto pričala o njemu pa on me ostavio, tako nešto. Znači, i to su te neke ideje o ženskoj književnosti, to jest o književnosti koji, pa da, ok, ženska književnost, žene koji pišu. I tako da mislim da ih ne smatraju ozbiljnim. Recimo, baš sam razmišljala puno o Laninu, o romanu Uhvatiti zeca. Meni se jako dopao taj roman i mislim da to bi trebalo da bude lektira u srednjoj školi, da je to jako bitan narativ o ratu, o ovim prostorima i o coming of age. Jeste, ali skroz neke druge perspektive, nekako ti romani o ratu dosta su slični svi i nekako ovo je skroz nešto drugačije. Ovo je totalno drugačije i još imaš prijateljice. Dve prijateljice, da. Prekrasno mi je to bilo to čitati, ali znam... razmišljala sam kako bi bilo da ja sad dam to nekom prijatelju i da mu predstavim šta će on da čita. Pa verovatno rekao bi ne. Neću ja da čitam roman o nekim curama tamo koji se druže pa putuju. Da. O menstruaciji, zašto da ja čitam o tome. I mislim da nije im ozbiljno i to žensko, taj proces odrastanja, tinejdžerstvo... Mislim da to njima jednostavno zbog kanon književnosti, zbog toga što je taj epika nekako je jako bitna u muškim pričama, mislim da to ne shvaćaju ozbiljno, a zapravo to je jedan jako ozbiljan roman koji stvarno kroz neku drugu prizmu obuhvata, to jest analizira traume rata i posljedice rata i... je jako dobro strukturiran, što se teško vidi kod nas. Da je neko stvarno zaista radio na to. I to se radila. I to se vidi kod nje. Mislim, stvarno Kako ti se inače čini ta cela regionalna scena i to koliko je važno zapravo pisanje o tim autentičnim ženskim iskustvima, takvim kakva su, a ne sad onako kakvo društvo očekuje da bude ili kakav, ne znam, sad trebalo bi da se piše da je tako ovo i u tvom pisanju je to je ogoljeno tako. Da, nisam sigurna koliko često se to radi, jer ne poznajem baš tako dobro svu, mislim, celu scenu. Recimo, ja volim isto Olju Savićević, strašno mi se sviđa to što ona radi i ona to zna baš isto i u poeziji da to napravi. I onda imaš neke suptilnije varijante, kao Tanja Mravak isto odlično piše, ona nije tako popularna tu, ali ona je izvrsna kratkopričašica, isto zna te neke ženske teme da isto kroz neku suptilniju prizmu da ih prikaže, jer je ona isto majstorica jezika. Ali ne mogu da tvrdim za celu scenu, jer nisam sve naprosto pročitala. Mogu evo da kažem kod nas. Ali što misliš zašto je važno da žene kod nas pišu na takav način o tim iskustvima? Pa da se naviknu svi. Pa mislim da se ljudima u principu sviđa kad mi tako pišemo. Ja zato mislim da sam čitanija, mislim čitanija, da sam čitana, ne čitanija. Zbog toga što je to pa onako malo iskreno i to nije, ja ne bih rekla da je to subverzivno jer su to normalne stvari o kojim ja pričam, ali u našem društvu to i nije tako normalno. Da. A i zato mislim da je bitno da se... Ali to je neki proces isto normalizacije pisati o takvim stvarima. Da, da. Mislim ti kad kažeš u javnosti da si dobila menstruaciju, to je kao, zašto? Da. To mi je još uvek, juče sam namerno, sad ono namerno pričam u javnosti, kad sam dobila menstruaciju... Ja stalno, ja se uvek razderem, ono, i pre u kancelariji kad sam radila, ali ima neku uložak, obožavam da se razderem, što to ono, davanje uložaka ispod stola i ne znam, šaputanje više stvarno. Mislim, to su neke traume iz detinjstva, isto sećam se. Kako, znaš, one uloške kako izgledaju kao... Izgledali su kao da je nešto preslatko unutra. Jeste, kao gumene bombone. Da, mačiće neke na njih. Ja vidim to u WC-u i naravno hoću da to otvorim. A ne znam, imam tipa nešto 6 godina. I pitam majku kao, šta je ovo? I ona, nemoj, to nije za tebe. Ja sam se... Sećam se tog trenutka kako je meni to bilo, da je nešto strašno se dešava kod mame. Da, isto. Ja sam kod svoje mame isto imala, na primjer, to da, mislim da sam htjela tati da dam da kupi uložak i ona je rekla, ne, tata ne kupuje to kao, znaš, kao i ja. Da, mislim da je strašna neka tabuizacija vlastitog iskustva, da smo non-stop krive zato što su nam tela takva kakva što nam jesu. Ono što je nekako specifično u tojim pričama jeste da nekako možemo da prepoznamo, ja bih rekla, taj balkanski neki patrijarhat. Patrijarhat je svuda, mislim mi ga vidimo i na zapadu negde i u Americi, mislim evo imamo glasnogovornika jednog velikog plavog, tako da on je svuda, ali nekako ovaj naš ovde ima neke prepoznatljive crte. Jel se slažeš sa mnom i kako bi ti objasnila taj balkanski patrijarhat? Ne znam. Pa mislim da je malo brutalnije. Sad kad uporedim sa patrijarhatom u Americi, mislim da je ovaj malo... Da je bezobrazniji. Jednostavno nekako... Možda je američki... jednostavno izgleda kao da nije to što jeste, a ovi naši se totalno ne brine o tome. Čak i ne pretvaraju. Ne. Juče sam baš kliše videla. Sa prijateljicom smo bile u jednom restoranu, ulazimo i muškarac za stolu za 4 osobe, on sedi, taj takav man spreading. Znači, on je stvarno stavio noge na drugu stolicu. Ovako je sedio. I čekao da dođe neka cura i onda se pojavila kliše cura. Znači, on je bio takav mali, zdepasti, bogat, a ova je bila neka sa nekim umetnaštvom, sve umetno nekako. I sad to vidim, kažem, eto, to ti je taj... I nisam mogla da prestanem da buljim, jednostavno vidim kako ove kliše odvija se tu ispred mojih očiju. Tako da se to... Ljudi to, čak se ponosni su time. Tako da tako mi to izgleda jednostavno malo ono nerazvijenije nego čisto otvoreno, nešto čime se ljudi i kod nas... Neosvešćeno nekako još uvijek i baš onako sirovo, ja bih rekla. Sirovo, da. To možda, nisam baš... Ali zanimljivo je uporediti kako to izgleda. Mada to ne da funkcioniš u Americi isto. Ja bih to rekla isto. Samo je to prikrivenije malo i ne znam. Da. Upeglanije. A ovdje to ne radi. Ne, ovdje otvoreno, mislim kako je moguće, evo znaš ono, to što smo pričali o statistikama. Mm-hmm. Ti kažeš, ti objasniš šta se dešava i oni otvoreno napadaju. A vidi se da su protiv, da su šovinisti, nisu samo šovinisti, albanofobi su, znači oni su nacionalisti, to ide zajedno. Jest. Ali oni još uvijek imaju tu ono, drskost da tako pričaju, da to sviripi su i sirovi i totalno onako kao, ne znam, to ti je taj ruralni šovinizam, šta da kažem. Jeste, njima stvarno činjenice ih nekako najviše bole. Ja sam prošla emisiju radila o nezdravim vezama kod mladih devojaka. I na početku uvijek ispričam neke statistike kad je ta neka tema u pitanju i naravno prvi komentar ispod, a je li neko uradio istraživanje za muškarce za ovu temu? I imam još jednog omiljenog koji mi ispod svakog videa piše da bi trebalo da se napravi emisija koja će se zvati Kondom zona. Ne znam baš kakva je analogija tampona i kondoma, ali dobro. No dobro. A i znači imaš komentare ispod emisije. Da, nema ih još, stvarno ih nema toliko koliko sam sad očekivala da će biti, ali tako pojavi se poneki. Rekla si malo pre da je neko rekao za tvoje priče da su kao samo stereotipi ili ne znam šta. Ja mislim da su tvoje priče jako važne i ono što je, mislim da su, slobodno mogu da kažem da su i političke i angažovane, jer ih ti tako vidiš, ali misliš da su... Da, svakako, da. Tako ih vidim, ali naravno bitno mi je da se to ne vidi odmah kad to pročitaš, da ne bude, nije pamfletski. Da, neki teorijski pamflet sad koji govori. Da nije moralizatorski postavljeno, da ima različitih, da su likovi nekako slojeviti pa da imaju problemi sa jednom i sa drugom varijantom, jer je obično tako, nije da smo mi savršeni ili da je neko savršeno zao ili da je dobar ili dobra, nego imaš uvek te neke stege pa boriš se s tim pitanjima i tako, mislim, apsolutno nije mi tako bilo na samom početku kad sam pisala i sad mi je jako zanimljivo da vidim svoj proces, kako sam to... Da, kako se razvija. Da, prva knjiga mi se zvala Žvrljotine, čkrtki, ona je bila, tad nisam imala taj koncept kako izgleda zbirka, mislim, da ja sad mislim da kad objaviš zbirku priča, da to nekako mora da bude... Da ima neki razlog zašto je to jedna knjiga. Neku celovitost. Da ne ono samo sve što si bila napisala u toku 3 godine samo ubaciš unutra i samo nekako porediš, što često se dešava. Da. Ljudi su obično jako vezani sa svojim tekstovima. I onda ti je bez veze da ne napisala si nešto i to si uložila si puno vremena u to i nije ti baš prijatno da... odbaciš tu neku priču zato što se ne slaže sa drugim pričama. I onda je to bilo, ali u prvoj zbirci sam nekako tako napravila, pa su baš različite. Ima svega i svačega. Tu nekako sam ih naredila tako da počinju sa detinjstvom, pa priče iz dečije perspektive, pa onda sve... stariji. Mislim, naratori su stariji, pa nekako sam tako to napravila, ali nije baš neka... Ima tu, mislim, to sad kad razmislim, ta prva priča Žvrljotine mi je o jednoj ženi koja kao piše, pa nešto... Mislim, sad iz današnje perspektive mi je to jako naivno, pošto je ta simbolika preočita. A, dobro. Ali je simpatično s druge strane. Da. I neću, naravno, kao objavili su opet knjigu drugi put, jer ima puno ljude koji je baš vole u Skoplju u Makedoniji. Da, ja moram da je pročitam. Ja sam dosta čitala pozitivni komentar, stvarno moram. I za tu i za Osmicu. Da, Osmica je već izašla u Hrvatskoj, ali... Sad smo nešto pričali sa Ivanom Sabevcom da to napravimo, ipak da nekako složimo te 2 zbirke zajedno, pa da ja izbacim te neke priče koje stvarno mislim da ne valjaju. ali i onda druga, i tako da nije, imala sam neke političke elemente, evo feminizam se još tu provukao, da. I one nepravde neke dečije koje su bile vezane sa obrazovnim sistemom kod nas. A nakon toga osmica je isto bila već ono intimne veze, a kako se društvo odslikuje, reflektira u tim intimnim vezama. I nakon toga rekla sam, ok, sad treća zbirka, moj muž, onda idem, imam tačnu ideju. Znači, pričam samo iz ženske perspektive, pričam samo ono poluironično, namjerno dam glas tim ženama i takve. I nakon toga isto sad u novoj zbirci imala sam malo i drugu neku ideju. Da. Moj muž je preveden u Italiji, to sam skoro čini mi se videla kod tebe. Jel imaš neku informaciju kakav je tamo feedback, kako su ljudi reagovali, kakvi su utisci uopšte? Sad to je baš nedavno izašlo, ali je bilo jako zanimljivo da, mislim, kako su to odradili Italijani. Nisam nikad bila na takvom festivalu koji je bio tako profi. Znači, prvo nisam bila svjesna da to ogroman festival, Pordenone Legge se zove, koji je, mislim, došli su tipa 600 pisaca. I oni su okupirali grad. Taj je jedan jako mali grad Pordenone u severnoj Italiji. I rekli su mi izdavači koji su inače iz severnoj Italiji i specijaliziraju u jugoslovensku književnost. Oni su mi rekli kao, ujutro imamo preskonferenciju. Ja sam mislila da je to preskonferencija festivala, ali u suštini oni su meni organizirali preskonferenciju. Aha, samo kao za tebe. Da, ne samo to je vjerovatno nije da sam ja jedina bila, nego oni imaju takav nekakav profesionalan odnos prema tim pitanjima, tako su došli 5 novinara koji su već pročitali knjigu, pa imali su konkretna pitanja. Spremna pitanja, wow. Bio je jedan muškarac koji je sve krivo pročitao i pitao jedno pitanje prvi i onda je otišao. Dobre. I mi smo svi, sve smo žene ostali ovako kao... smešno je ispalo, stvarno. Da, mogu da zamislim. Da, bukvalno je odslikao to o kome smo mi pričale. I baš su puno na tome radili. Imala sam neki radio intervju isto. I onda se knjiga na štandu, imali su i neki sajam. Ona je prodala se nešto, bila je na drugom mestu, nešto tako. Tako da, pa super. To znači da se fino... Da. Nešto bili neki televizijski tretman knjige. Mislim, stvarno potrudili su se. E sad ne znam kako će biti kasnije. To je tek bilo pre 2 nedelje, ali tamo na licu mesta je baš dobro prošlo. Ja sam se totalno iznenadila. E sad u Mađarskoj su objavili, pojma nemam što se tamo dešava. Ali mislim da nisu se baš nešto... Mađarska. Ne znam kako može tamo, mislim... Verujem da nije nešto tamo mnogo drugačija sad situacija, da nešto se oni ne... Ali vidjet ćemo polako. To isto zavisi kako se ponaša izdavačka kuća. Da. A mislim da su ovi jako ozbiljno to shvatili, a ovi drugi kao, ne znam, mislim nisam u kontaktu čak s njim, pojma nemam što se tamo dešava. Ono što mi je jako zanimljivo, to sam primetila, da te često u intervjuima novinari i novinarke pitaju kada će roman. I mene to toliko nervira kad vidim. Ja, strašno. A tebe? Da, dobro sam to tumačila. Zato što je meni je kratka priča užasno dobar i zahvalan format i ti to odlično radiš i mislim da stvarno treba tako da nastavim. Mislim, volila bih ja naravno da pročitam i tvoj roman, ali mislim da je forma kratke priče jako dobra za žensku borbu, pre svega, i za pričanje tih iskustava. Pa evo, razmišljala sam o tome zašto sam u Americi sad, bila sam pre godinu dana, bila sam na promociji najbolje flash fiction priče, kako se zove kod vas, kratke fikcije, kažemo mi, ne znam tu kako se zove. Isto. I uglavnom su sve žene bile koji su pisale te kratke fikcije. Onda sam pomislila, pa da, ima logike, da, ono, jednostavno i baš nemaš vremena za taj neki veliki epski roman, nego... I imaš ono, nije samo vreme, Nije, meni je nekako, mislim da tu imaš mogućnost da iskažeš više nekih tih ženskih glasova koje mogu da ispričaju priču. Znači, ne taj jedan koji će neko jedno celovito iskustvo, koje takođe može da bude dragoceno, da. Ali ovde imaš prilike za više nekih megafona koji će da ispričaju neke različite priče. A čak, čak ne mora ni žene da budu. Ne, mora, da. Mislim da žene u principu imaju taj, jer su empatičnije, empatične su, to jest, mislim da imaju mogućnost da razumevaju različite priče i da percepiraju sve ono što kažemo mi, taj multitasking, mislim da imaju i tu percepciju. I da je nama možda i normalnije da razmišljamo u tim takvim malim pričama i segmentima. Možda, ne znam sad ova neka ovako, teoretiziram nešto, naravno. Ali kratka forma je, ne samo zbog toga, kratka forma u današnjim vremenima, isto kad razmišljamo o vremenu i koliko mi segmentarno čitamo, meni je sasvim normalno da mi čitamo kratke priče. Ja sam od uvek volela da čitam kratke priče, zato ih pišem i zato što je meni naprosto malo dosadno da pišem samo o jednu istu stvar. I sad to isto sam razmišljala, ok, ajde kao, naravno imaš neke ideje da napišeš roman, to jest imam ja, kao i svi. I onda, ali onda imam istovremeno 500 različitih drugih ideja i ja bih htjela sve to da napišem, a naprosto ako krenem s jednim romanom moram tu jednu istu priču da furam. I to mi je malo dosadno. I zato to ne radim sad. Ne govorim da neću to nekad napraviti jer, evo, razmišljam recimo moj omiljena televizijska serija koja je stvarno za mene na razini ruske književnosti iz 19. veka. To su mi Sopranos. I bitno je da se zaljubiš u taj neki jedan lik i da ga pratiš kroz različite priče. I to roman zna da napravi. Ali nekako mi je to dosadno da samo moramo jedno. Znam, skoro shvatam nekako, da. I zato je dobra ova Elizabeth Strout. Ona zna to napraviti, ubaciti sve te jedne neke priče, a još uvek da imaš jednu... Da ima neku centralnu nit. Da. Ali... A jesi razmišljala o ekranizaciji nekad kratkih priča? Kako se to radi? Pa, znaš, imaš ljude koji se interesuju o tome, pa pitaju te i imala sam nekoliko situacija gde sam nešto sa Brankom Šmitom sam trebala nešto da radim, ali prvo smo potpisali, pa sve ono, nakon toga je nešto propalo zbog nekih drugih njegovih projekta, što ne znači da se, mislim, ja i on smo baš u super odnosima i hteli bi ja i onda nešto surađujemo zajedno u budućnosti. On je hrvatski, inače, režiser. Ima i puno drugih koji su nekako kao pokazali neki interes, ali ništa se nije dogodilo. U jednom trenutku sam odbila mogućnost ekranizacije i to je zanimljivo pitanje jer su mi ponudili to u Makedoniji, ali da bude ženski projekt u smislu. Da samo žene ekranizuju priče, ali to mi je kao muškarac producent predložio. Ja sam bila malo skeptična, zato što to je to kao kad si manjina nekakva, da te svi gledaju kao reprezent te manjine. Znači, ako ja napravim loš ženski film... Vrste ptica, o kojoj smo pričali na početku. Napravim loš ženski film, to će biti, eto, žene ne znaju da snimaju filmove. Da neke redateljke uzme da snimaju to samo zbog toga što je taj neki producent misli da je sad to moderno, to mi se isto ne sviđa. Da, dobro, to si dobro postupila, da. Da, to je bilo jako opasno i rekao sam, ne, ono nije organski. Mislim, sigurna sam da ima puno žena koji bi hteli da to naprave i napravili. Iz nekih drugih razloga i motiva. A često je sad motiv to da se feminizam prodaje. Super je da je komercijalan s jedne strane, zato što to pokazuje da... I širi priču malo, ali treba biti obazriv. Da ne postane samo čista neka prodaja proizvoda ili komercijalizacija, da. Videla sam skoro da će ove Modern Love New York Timesu što izbacuje tekstove, ima rubrika, se zove Modern Love Stories ili tako nešto. Uglavnom su kao spisateljice pišu fikciju modernih ljubavnih priči, ne znam koliko često izlaze, ali su baš super. I sad će ekranizacija kao da izađe serija, kao svaka pričica će biti jedna epizoda, tako da me to baš zanima kako će da ispadne. I mene. Eto. Ima super feministički, a isto sad je taj neki val feminizma u televiziji. Jeste, ima ga i u serijama i u kinematografiji uopšte, da. Ali ja to sad kad si spomenula feminizam, mislim, spominjamo ga sve vreme, ali evo sad. Mislim da je jako bitno kod tebe isto što, dakle, sem u tvojim pričama, ti sama si aktivistkinja i feministkinja i ja bih rekla da u Makedoniji postoji jedan jak ženski pokret, ne znam sad da li mi se tako čini, ali i ovaj festival Prvo pa žensko i vidim razne Meduza, ne znam sad, razne platforme te postoje, tako da to mi se baš dopada, znači ne vara me osjećaj, jeste taj ženski pokret, ali jača, ili da? Da, mislim da je možda najjači u regionu, nekako imam takav sad, da li zato što sam tamo, ali vidim da su baš ozbiljne i organizirane su feministice i ne svađaju se. I imaju baš neku potporu i društvo ih ceni. Znači imamo taj festival koji je stvarno divan i evo je nekoliko ovakvih... Znači Meduza je jako... Oni su jako mlade žene. I to me baš veseli. Tu se vidi kako oni furaju to na društvenim medijima, pa onda kako, mislim, kako se zove to, znači feminizam kroz nove medije, oni baš to dobro rade. I nemamo tu mi neki sukob, čak iz različitih generacija, baš dobro funkcioniramo svi. I LGBT pokret nam je jako dobro. Pa ne znam, jednostavno dogodilo se da ima puno dobrih, ozbiljnih aktivistice u našem društvu koji su se pojavile i kad je bila ova desničarska vlada i to jednostavno nije prestalo. A mi smo tad mislile da ćemo imati više žena u vladi, ali to se nije dogodilo. Ali aktivistice iz nevladinog sektora, baš ih ima puno. Imamo dosta ženskih organizacija koji su aktivne. Da, i super mi je što stvarno deluju onako solidarno i složno. I bilo se, mislim, lepo to sve radi. Da, fino i zabavno nam je čak. Dobro se zabavljamo isto u medijima ili ne znamo... Super, mislim, to što radimo sa Pič pričom, pa onda i radi emisija, pa onda svega kažu vam, to je ispalo jako super... Pa, dobro, mislim, ja sam baš ponosna. Dakle, da kažemo samo ko ne zna, dakle, posle MeToo-a koji je bio u Americi, u Makedoniji ste napravili svoju verziju i kako je bilo, kakav je bio odjek i feedback ljudi tad? Znači, prvi val je bio 16. januara 2017. I to je bilo, mislim, tad je... snažnije nekako odeknulo, zato što su više žena je bilo koji su rešili da objave svoju priču. Baš je neki mali rat nastao na socijalnim mrežama. Gde su baš masovno su žene pričali o tome kakva su njihova iskustva sa seksualnim maltretiranjem ili nasiljem. Mi smo njima, na početku smo napravili, jednostavno smo kontaktirali tipa, ne znam, 100 žena koji su, i rekli smo im da naprave, da to bude, da ispričaju nešto o seksualnom uznemiravanju ili nasiljem, ali iz pozicije moći. Onda smo njima rekli da ne moraju da kažu o kome se radi, zato što nije bila poanta da mi sad targetiramo 5 osobe koje su uvek krive za sve, a ovi svi drugi su super. I još je jako teško da to napraviš, zato što ako targetiraš ili kažeš koji je tvoj nasilnik bio, to je onda lavina reakcija tužbe, svašta može, a znamo pravni sistem. Onda se i druge žene i povlače da pričaju tako, jer vide kako ove prođu i onda to bude jedan zatvoreni krug koji zapravo ništa ne uradiš na kraju. Ništa, apsolutno. Znali smo kako to funkcioniše, ali morali smo to da objašnjavamo i objašnjavamo i objašnjavamo. Zato što prva stvar je bilo, zašto niste rekli o kome se radi? Ok, nije bitno da targetiraš jednu osobu, radi se o sistemskom problemu, sve to. Znači, drugo, vidiš kako funkcioniše sistem. Zar oni stvarno misle da žene mogu da se zaštite od takvih nasilnika koji su u vladi, koji su u sudovima, koji su u policiji? Mislim, nije lako da ti progovoriš ko je tvoj nasilnik bio kad je on još uvek na vlasti ili još uvek nekako moćan. Pa dobro, to je bilo jedno. Drugo je bilo zašto sad? a ne pre 30 godina. Aha. Znači to, a mi smo naslovili sada kažem, baš u tome, kao nije bitno kada. Da. Sada kažem. Da, rešila sam i to je moje, da ja sada kažem. I oni opet oko toga i bilo je užasno puno onakvih reakcija humorističnih. Mm-hmm. Čak sam i ja bila ismejavana od jednog našeg novinara, jedan naš novinar, me baš ismejavao kao, ja sam objavila jednu priču o tome kako mi je ginekolog, to jest ne ginekolog nego anesteziolog, kad sam radila jednu operaciju sa 22 godine, a bila sam totalno gola na operacionom stolu. Ne znam zašto su me tako, mislim to, žena naprosto može da bude gola ispred... Kad god, da. Mislim, kao parče meso je to, i tako i to, on to zapravo i meni rekao kao u mlado meso, kad me video. I on se onda spredačio sa tim, sa tom pričom, mislim, ovaj naš novinar. I sad tu se vidi kako su oni primitivni, dinosaurusi kompletni. I tu je bilo puno takvih humorističnih. Reakcija, da. Znaš, onaj taj šovi humor koji je glup. Užas. Bože, gospode, horor. I to je bilo, pa onda... I puno reakcija, ali žene su bile baš snažne i suprotstavili su se i onda se vidjelo tačno kakvo je stanje u našem društvu. I puno su žene koji u principu nisu htjele da se predstave kao feministice, tad su rešile kao ej. I one da ispričaju. Izvini, ali vidi kako se ljudi ponašaju. Da. Tad su one vidjele kakav je razmer tog šovinizma. I onda smo napravili drugi val, sad 16. septembra, da. Koji je bio isključivo usmeren na to da mi pričamo o nasiljem na javnim prostorima. Da. Da. Jel ste imali neki okidač za to, neku situaciju, baš da se desilo u Makedoniji ili... Pa mislim, javni prostor jeste nebezbedan dosta. Yeah. Da. Pa naše prijateljice su već 2 takve studije napravile iz jednog fantastičnog centra koji se zove Reaktor. Oni su napravili studiju o tome kako se žene osjećaju, to jest o nasiljem u javnom prostoru, ali u Skoplju. Onda je koalicija Margini, gde radi naša prijateljica, ona je u stvari direktorica, Irena Cvetković. Oni su napravili istraživanje o drugom jednom gradu i to su te neke slične zaključke. Da se žene ne osjećaju lagodno, da plaćaju taksi, ode u drugim rutama i imaju... Da, meni se, na primjer, u taksiju desila situacija. Sad ovo uopšte ne ide u prilog ovim taksistima koji štrajkuju već dana u Beogradu. Ali to je bio neki divlji taksi koji sam ja uhvatila na ulici posle grada, koji me je zaključao i nije htio da me pusti za auto dok mu ne dam broj telefona. Ja sam srećen tu, nešto sam mu dala više para, krenula da mobilni drndam, da glumim, da zovem nekog. Mislim, imam istrenirano to da glumim, da zovem nekog kad se uplašiš. Pa svi imamo iste metode. Da, to ili da hodam kao muškarac, to sam isto radila kad sam bila mala. Da. I nekako sam izjurila iz tog auta, ali taj strah koji je trajao tamo tih, ne znam, 3-4 minuta koliko sam ja bila u tom vozilu, to je nešto neopisivo, što stvarno, evo i danas kad sedam u taksi, baš proveravam da li je regularan i da li je pravi. Pa ne, to je to. A zapravo te su ovakve. Svi imamo, to je sve, ili sve kako je, imamo te priče. I to je isto bilo masovno, ali ne tako, zato što nije, mislim, ne znam, nekako prvi val je već prošao, ljudi, puno su žene i o ovome pričale, ali nije konkretno, znaš, ovo je nešto što se dešava non stop u autobusu, u taksiju, na ulici, u diskotekama, šta još, u školama, svuda. I mi imamo sve iste mehanizme, hodaš kao muškarac, držiš ključeve u pesnici, pričaš na telefonu, hodaš samo, ne znam, dužim putem zbog toga što je osvetljeno, trošiš novac na taksi, pa onda paziš kako hodaš, kako sediš, kako izgledaš, kako si se obukla, kako pričaš, da li gledaš, mislim, eye contact, to je jako bitno, da li se slučajno si se dodirnula, sve to. Shvatila sam da mi ne pričamo uopšte u našem društvu o tome kako smo mi istrenirani da to radimo. Da se ponašamo, da, a nismo uopšte svesni zbog toga. A to je jako naporno jer ti izlaziš i ti si non stop na štreku, kao sad nešto se može dogoditi, jer tako i jeste, jer mi jesmo napadane. I to je, mislim, užasne su bile priče, ali ovakve kao što si nam ti sad ispričala. Šta sam htjela nešto o tome isto? Ovdje, na primjer, kad je bio Me Too pravi, u Srbiji nije to nešto, krenule su kao žene da dele svoje priče, ali uglavnom je to bio krug jedan, feministkinja ili tako, vrlo bubble jedan uzak ljudi koji je podelio priče, tako da nije ovde zaživala sad kao neka naša, dok se nije desilo ovo sa Marijom Lukić i sa uznemiravanjem na poslu njenim, i onda sam shvatila da je to uznemiravanje na poslu ovde jako, jako, jako zastupljeno. I onda su žene na to krenule da reaguju iz cele Srbije odjednom i da pružaju njoj podršku i da pričaju svoje priče. Da, znači svaki ima svoj trigger. Da. Nekako smo ove. Mi smo se čudili baš da to nije, da se nije dogodilo, ali onda kad se ovo dogodilo, pravda za Mariju Lukić, vidi se to. Zanimljivo je kod nas to što nakon drugog vala reakcije su bile pozitivne ili nisu već govorili. Znači vidimo tačni progres. Nakon godinu i pol dana neće već ljudi da tako pričaju s tobom, kao da se ismejavaju sa pričama ili jednostavno su se čudili razmeru. Onda su opet krivnja bila je manijaci, to nisu svi... Da, to su neki, ne znam... To su neki, bolesni ljudi. I onda imaš trebala si tu reakciju. Da, krivica u ženi da se traži kao i uvijek. Zašto nisi zvala policiju? Kao da ne znaš šta se dešava u policiji. Naravno da žene ne prijavljuju zbog toga što se ništa ne dešava i zbog toga što se policija ponaša ružno prema njima. Kao pa da, to si ti sama tražila, zašto si bila tamo? I ti ne možeš se zaštititi kod nas ako te dečko maltretira 500 porukama i nasiljem, a ne nekog tamo koji je prošao i uhvatio te za guzicu. I oni kao ne, to je kompliment. To je isto. I onda, naravno, zašto me nisi zvala? Muškarci tako, to taj balkanski primitivni malo moment, gde je kao, eto, zašto me nisi zvala? Ja bi otišao tamo da ga pobijem. Ne rešavaš ti problem ako ideš i ne znam, pobiješ nekoga ili tučeš se na ulici, da spasiš još uvek tu ženu. Ne možemo mi, nije u tome da izlazimo vani sa tobom, nego da mogu sama da se kretam. Da, ja sam shvatila, skoro sam pričala nešto da treba da se stvore sigurni prostori za žene, ali zapravo ne treba, treba sve da bude sigurno. Jednostavno treba sigurno da koračamo gradom kad god. I zadnja stvar je bila krivica zašto nisi, karate. To je isto bilo. Sve devojčice moraju naučiti karate. Joj, mislim... Aj, sad odrede da formiramo ono za treniranje. Da, i to baš ono super kad ti neko muškarac iz srednje klase kaže idi, ono, ko će ti platiti karate? Mislim, ajde, molim te. I to je to. Jednostavno, ne... Vidiš kako ljudi ne razumiju, kao nemaju pojma kakva su ženska iskustva i zato su nam bitne ove inicijative. Jednostavno da ljudi postanu svesni o tome šta se nama dešava. Da žene su svesne da kad izađu imaju taj problem, da nije da je sasvim slučajno gde hodaju, kako hodaju, da svi to radimo i da društvo se mora osvestiti o takvim pitanjima. Malo pre smo isto pričale o tim mladim devojkama danas, tako je, ja sam skoro imala priliku na nekom seminaru da radim sa njima, ti si profesorka i predaješ mladim studentkinjama. Šta misliš koliko je to sve ovo što se dešava, dakle i te akcije kao što je Me Too i SGK Žuvam i ne znam šta sve i sve ovo što smo pomenuli, taj ženski pokret, koliko na njih utiču? Jel ti vidiš neku promenu u odnosu na sebe možda kad si bila u tim godinama? Kako ti se one čine? Kakve su? Pa... Mogu da kažem da su s jedne strane bezobraznije nekako to kakve smo bile mi u tim vremenima, ali to kažem u najpozitivnom smislu koji postoji. Sviđa mi se ta drskost njihova, da se ne plaše da me pitaju nešto ili da se bune ili da se ne slažu s tobom. Što je jako teško na fakultetu sa autoritetima, jer mi nismo jednostavno imali tu slobodu da tako razmišljamo i da tako otvoreno pričamo. A to ne znači da je to činjenica, da je to uvek tako. Ja još uvek vidim tu jednu vrstu razlike između kako se ponašaju žene i kako se ponašaju muškarci u mom razredu. Ne u mom razredu, nego u, kako se kaže, u Pa u učionici kad predaješ, da. Da, čak sam napravila nešto malo čudno prošle godine, zato što uvek imam nešto tipa 95-96% su mi žene i imaš nekoliko muškaraca. Ali kad postaviš pitanje, uvek su muškarci prvi koji odgovaraju ta pitanja. Nije bitno da li znaju ili ne. Oni jednostavno imaju to samopouzdanje. Samopouzdanje, da. I čak ne ni, ono, nemaš ni da se prijavljuju, nego jednostavno ti imaš tu to neko priča, čoveče. I onda sam primetila da žene uopšte, ove studentkinje, ne pričaju zbog njih. I rekao sam, stop, zabranjujem. Neću, mislim, nemate pravo da vi progovorite pre nego što progovore žene. Zato što sam isto sa drugaricama o tome pričala, jedna mi je priznala nešto što je meni jako bitno bilo, a to je da je ona primetila da kao od grupi sa drugim, sa ženama recimo jednog i još ima tamo jednog muškarca ili neka su dva, da ona isto primetila da kad neko postavi pitanje, muškarac je onaj koji prvi počinje da govori. I da se ona tad opušta, ona zna da je safe i ne mora da razmišlja. A zapravo to je razlog zašto žene stagniraju nekad u društvu. A to je zbog toga što ne dajemo sebi, društvo nam ne daje i onda mi same se cenzuriramo da napravimo iskorak i da failnemo naprosto, pošto je jako bitno da failneš i da naučiš kako da se postidiš i da si pogrešila i da to nije strašno da pogrešiš. Jer ovima nije, muškarcima u mojim grupama nije uopšte problem da pogrešiš. Ti kažeš njima, ma nije baš to tako, i on kao okej, onda nastavlja. Idemo dalje, da. A devojčice, pogrešila sam, taj neki perfekcionizam čudni. Imaš tamo da 30 ih imaš ovako, stidljive, plašljive, a prekrasne su i puno više znaju. Ja sam se često iznenađujem koliko, mislim, neka devojčica koja nikad ništa nije rekla, onda vidim njen ispit, to je savršenstvo. I mislim da je to još u školi. A muškarac je on pa super, kako su oni palavi, kako su oni, kako oni uvek se igraju, a devojčice ne smeju, nemoj ovo, nemoj ono. I onda to isto vidiš i na fakultetu. Sećam se i toga i u srednjoj školi. Mislim, to je jednostavno tako bilo da mi moramo da budemo fine i vaspitane devojčice, a ovo je okej. Neposlušnost je muškara stvar. Da, i sve se opravdava, dečak je pusti, znaš. A onda to njima daje mogućnost da rastu zbog toga što su imali te izazove. I zato sam rekla ne može. Zato što meni je bitno da ne budu ovi ljenji u učionici, zato što znaju da će ovi, ne znam, troje da pričaju. I nisam im dozvoljila. I onda vidiš šta sve ovo pričaju devojčice. Svašta. Ali ne bi došli ono uopšte do reči da nisam to počela da radim. Tako da vidim to. A s druge strane vidim da kad se opuste, da su totalno ono, da su drske. I ja kažem super. Ovo je to. Da. Koriste socijalne mreže, naravno, imaju pristup, čitaju sve i svašta. To isto znači da nemaju pojma ko je Hemingway. To sam isto rekla. Sad imam neki novi kurs u drugoj godini, 53 su mi bili u učionici. I ja pitam, jel ste nekad čitali Hemingwaya? Niko. Ne znaju. Mislim, filolozi su ipak. Engleski jezik i književnost. Studiraš nešto što je vezano sa knjigama. To je bila obavezna lektira, ja mislim, meni čak, da. Pa bila je. I sad ja radim, faktički moj kurs na fakultetu je kao nešto što bi trebali mi da radimo u srednjoj školi. I vidim i to, ima i tu takav neki regres. S jedne strane, da, znaju puno o društvenim medijima, bezobrazne su, sve znaju neke druge informacije koje ja ne znam, jako mi je bitno da to pazim. Da, to sam htjela te pitam isto, možeš ti nešto iz njih da izučiš i da naučiš? Da, učiš sad. Da, mislim, učiš prvo kako razmišljaju. Jako mi je bilo zanimljivo isto kako su, pričali smo nešto o Fitzgeraldu, to jest radili smo The Great Gatsby, i onda ja njima pokažem ovaj film Baz Luhrmanna, koji je meni odvratan. Kič i sve to, mislim, totalno to nula suptilnost ima unutra, a književni tekst i tekako je suptilan. I onda pokažem njima ovaj iz 70-ih godina sa Redfordom. I njima je smešno to. Stvarno? Da. Oni kao profesorke videte, ha, ha, ha. I vidiš ti, estetika da, njihova je različita. Da, to je taj. Da, da. Dok se ja nekako to nisam primetila kad sam ja postala tako starija od njih. I tako vidim neke takve stvari, ali super zanimljivo je ipak biti u kontaktu sa mladim ljudima baš zbog toga. Naučiš neke stvari, ne znam. Ali eto, recimo, ništa nisu znali. Pitala sam jedan put kao, pošto radim jevrejske priče, i sad pitam, jel znate šta je to jidiš? Pojma nemaju. Jel znate šta je to pogrom? Ne znaju. I sad shvatila sam da te sve pitanja, ta sve pitanja o jevrejskoj, o američkim jevrejima i uopšte jevrejima nemaju pojma. I onda sam rekla, dobra, jel znate šta je to holokaust? Jedna mi je rekla, a da, to neki mršavi ljudi, vidjela sam u koncentracionim nekim logorima. Ja, okej. Znači, Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat, evo, ovo je, već možda malo. Ali opet je daleko. Da. Tako da ima takvi neki, to isto učim kako, i učim da se ne nerviram, zato što neću da se osjećam isto sad kao da sam ja neka babaroga koja tamo, ali... Ne znam gde je istina tu. Ja se malo nerviram da mislim da stvarno zapravo i ne čitaju baš knjige. Onda pitala sam jedan put za serije, kakve serije gledaju. Pa nije nešto da gledaju neke dobre serije. Sad ću opet pitati ove godine da vidim šta. Napravila sam baš, napišite koji su vam najbolje serije, najbolje filmove i najbolje knjige. I onda vidiš da su lektire knjige ili da je to nešto. Da, ništa van toga, otprilike. Harry Potter, Game of Thrones. Da. Šta je, dobro, ja sam Harry Pottera volila, ali... Ali ne može da znaš... Ali ne možeš to da nekako mi je... Sad, možeš očito. E, to je to. Ne znam kako ćemo sa... Neću da budem konzervativna. Juče si imala razgovor u Krokodilu i bilo je prepuno, opet sam videla da je bio red za potpisivanje i to sve. Šta ti govore žene tako kad ti prilaze i to? Jel te pitaju nešto? Kakvi su im komentari? Pa super, juče mi je jedna ispričala kako je njenom mužu čitala ovu priču 8. mart. Jer je znala da on neće to čitati. Pa njemu je bilo baš... Ona mi je rekla da je ona osjetila bolove u stomaku, da je stvarno bilo fizički zlo zbog toga što sam rekla, jes, super. Pošto to je to, kad napraviš nešto da ti tekst napravi situaciju gde si ti... Mislim, da ti nešto psihički u stvari uzrokuje nešto fizičko, kao fizičku reakciju, to je meni super najveći kompliment. I onda je njen muž nešto isto kao ovo je brutalno, nije mu bilo baš prijatno, ali kao njoj je bilo gore, to mi je rekla. Pa obično mi daju neke komplimente, pa i ja njima, pošto su svi, nekako mi je jako drago, ne znam. Da, kako si ti osjećaš? Ma, prekrasno. Da, verujem. Ma, super je bila, ova publika juče je bila prekrasna. I stvarno su bili divni, super pitanja su mi postavili. Mislim, vidiš da te ljudi čitaju i da prate ono što si... Mislim, meni je to šokantno da neko to radi. Da neko čita to što sam ja napisala i da to analizira, da se to njima dopada i da tako iskreno prilaze tome. Ja sam presrećna da se to... I stvarno se nadam da neću nikad se uobraziti što se tiče toga, pošto stvarno mi je... Ono, neko potrošio vreme na to, znaš, da pročita moju knjigu, pa još da dođe, pa da me pita, da me sluša i... Mislim, onako je baš divno je, ali moraš imati neki, kako se zove to, pa moraš nekako to stvarno da poštuješ da se to dogodilo, pa da daš nekome drugome ili da, ne znam, opet napišem, mislim, ja bih htjela da opet napišem nešto dobro, da se ljudima nekako, da uzvratim to što su oni meni dali, pošto stvarno, mislim, bili su divni, pogotovo juče. Da. Pa eto, za kraj neću te pitam kada ćeš da napišeš roman, ali pitan ću te da li radiš na nečemu ovih dana. Pa ne, nedavno sam, mislim, knjiga mi je izašla u decembru. Da. I sad sam nekako počela te crtice. Ja ne radim tako da pišem svaki dan, apsolutno ne. Nego ja pišem neke crtice, pa nešto vidim, pa nešto napišem, ovo mi je bilo zanimljivo. Kao sakupljam neka. Sad se to... sad sakupljam taj materijal. Sad je ta faza. Da, da, to je najbolja faza. Da, verujem da je to najzanimljivije. Da, da, onda je kao, čekaj, sad ću ovo nekako, ali opet su mi u glavi priče, baš sam zato razmišljala o tome, pošto vidiš nešto, aha, ovo mi ću da pričam, pa onda, kao sad svi očekuju da napišem roman. Ja nabijam za još jednu zbirku priča. Napisat ću sigurno. Hvala ti puno što si bila ovdje danas. Hvala, uživala sam. Hvala.